Rođena sam 31. siječnja 1934. godine u Rumunjskoj, kao i moja sestra blizanka Mirjam. Bile smo treće i četvrto dijete u obitelji i živjeli smo u malom selu u Transilvaniji. Kada smo izašli iz vagona, bili su birani ljudi koji će ostati na životu. Ljudi su vikali, plakali, gurali se, a ja sam se okretala oko sebe, pokušavajući shvatiti što je to mjesto. Nikad prije nisam vidjela nešto takvo. Kako sam se okrenula, shvatila sam da više nema ni mog oca, niti dvije starije sestre. Čovjek je trčao uokolo vičući: "Blizanci!" Došao je do moje majke i upitao je jesmo li blizanke. Ona je odgovorila potvrdno. U to je došao drugi čovjek, te smo Mirjam i ja povučene na jednu stranu, a naša majka na drugu. Nikad se nisam oprostila s njom, ali nisam shvaćala da je ovo posljednji put koji ću je vidjeti. Sve se to dogodilo u samo 30 minuta. Ponedjeljkom, srijedom i petkom stavljali su me u prostoriju s mojom sestrom i ostalim blizancima do 8 sati na dan. Mjerili su svaki dio mog tijela, uspoređivali sa sestrinim i onda promatrali grafikone. Utorkom, četvrtkom i subotom vodili su me u laboratoriji gdje bi mi uzeli krv i dali najmanje 5 injekcija. Što se u njima nalazilo nismo znali tada, niti znamo danas. Nakon jedne od tih injekcija razboljela sam se. Imala sam vrlo visoku temperaturu i dobila crvene točkice po koži. Odveli su me u bolnicu. Sljedećeg jutra došao je Mengele. Nije me pregledavao, samo je rekao: "Šteta, tako je mlada, ima samo 2 tjedna života." Od ta 2 tjedna sjećam se samo jedne stvari: puzanja kako bih došla do slavine s vodom, zato što više nisam mogla hodati. Ali govorila sam sebi, moram preživjeti. Nakon 2 tjedna temperatura se snizila i osjećala sam se bolje.